Uglavnom su prisutni tuga, strah, bespomoćnost, iščekivanje novog potresa. Ja i moja grupa radili smo plakat o koronavirusu i potresima, to jest o našim osjećajima za vrijeme njih. Evo, COVID-19 traje već skoro 2 godine, a potres se dogodio prije skoro 1 godinu i osjećaji još uvijek nisu splasnuli, još uvijek se sjećamo svega što se dogodilo. Mi smo na svom plakatu predstavili djevojčicu koja više ne zna šta da misli u ovo doba potresa i pandemije. Pokazali smo da nam nije baš lako i da nam misli lutaju s jedne na drugu, ali napisali smo sa strane poruke koje nam pokazuju da nismo sami i da uvijek tu neko za nas ko će nam pomoći. Pomaže nam to što nekome možemo ispričati to što nam se desilo, što zapravo nekoga zanima. Naše mišljenje mladih i to što smo se dogovorili da napravimo sve zajedno, što je to jedna naša ideja, jer smo svi mi to zajedno proživjeli. Znači nam dosta zato što tako iskazujemo neke svoje emocije, osjećaje i zajedno zapravo radimo na svemu tome, nismo sami, tu su za nas i naši profesori, pedagoginja i prijatelji, svi zajedno smo u tome. Kad idemo na te radionice gdje zajedno rade, gdje ostala djeca vide da mnogi u razredu imaju slične probleme njima i njihovima, onda se djeca otvaraju. Pričanje o traumi i pričanje o tim stvarima koje su nam se dogodile, kojima smo svi pogođeni, pomaže nam zapravo da smjestimo taj dio u prošlost i da proradimo te emocije koje nas muče. Jako mi je drago što sam to napravila i pomagala drugima i evo nešto što sam uspjela napraviti za nekoga. Nadam se da sam tog nekog i usrećila. Meni daje nadu to što vidim da ima ljudi koji se trude i koji će pomoći drugima kad vide da im je teško, a neće gledati samo na sebe i nisu sebični. Osjećam se drugačije, ali nekako stekla sam neko iskustvo nakon toga i možda se malo manje bojim nekih stvari. Uvijek postoji nada za nešto bolje i novo. Nakon svakog zla dolazi dobro. Ima potencijala ovdje i mislim da ne bi se trebalo iseljavati zbog tog potresa jer to je samo jedna prolazna faza.